Župan Vidoje Vujić održao je tjednu konferenciju za novinare na koje se osvrnuo na aktualnosti i najavio događaje u Županu. Dobro jutro svima ili dobar dan, ja sam se već naradio od jutros. Vrlo kratko najavit ću po meni dva najvažnija događaja koje ćemo imati u ovome tjednu, odnosno u idućem tjednu. To je susret sa gradonačelnicima i načelnicima Primorsko-goranske županije. Održat ćemo ga 5. i 6. listopada, ne listopada, nego da, listopada u hotel Malinu u Malinskoj. Pored ostalih tema, po meni 4 najznačajnije, bit će vodoopskrbni sustav Primorsko-goranske županije, prostorni plan Primorsko-goranske županije, zatim predstavit ćemo katalog investicija i mislimo u studenom, kraj studenoga održati jedan međunarodni invest forum u Opatiji, pa želim da i gradonačelnici još jednom taj katalog prvi vide i da ga raspravimo i procijenimo koliko su određene investicije koje se u njemu nalaze podobne i spremne da se mogu ponuditi budućim poduzetnicima. I jedna od sigurno važnijih tema jeste naš projekt e-županije. Turistička smo regija i pokušavamo da nam internet bude dostupan na trgovima, gradovima, općinama, javnim institucijama. Prošao je već 2-3 svoje faze, iće u finalni dio i o tome konceptu bi se želio sa kolegama, gradonačelnicima i načelnicima također usaglasiti i dogovoriti. Na tom susretu bit će i nekoliko drugih tehničkih pitanja. Mi smo imali nekoliko susreta gdje smo donijeli neke zaključke i obaveze i želimo izvršiti analizu što se od toga ostvarilo, što nije i gdje su problemi za ono što nije realizirano da se to što prije riješi. Posjetit ću ovaj tjedan, već sutra ja mislim, Gorski Kotar, Delnice i Mrkopalj. U Delnicama smo u osnovnoj školi, pustit ćemo u fazu prvu jednu energetsku učinkovitu kotlovnicu na palete, a u Mrkoplju ćemo dodijeliti vozilo za prevoz učenika i s time ćemo zaokružiti ciklus da nam sve škole imaju svoje kombije i prevozna sredstva za dostupnost i prevoz učenika u područnim školama ili u centralnu školu za one učenike koje jesu. U drugom dijelu kolega Lempl iznijet će vam podatke oko ulaganja u pomorsku infrastrukturu. Tu ćemo uložiti nekih 40 milijuna kuna. Od toga je negdje blizu 24 milijuna koje smo udružili kroz investicijski fond u lučkim upravama. A drugi 16 milijuna je dijelom iz našega proračuna i iz potpore države, prije svega Ministarstva mora, pomorstva i infrastrukture. O kriterijima i načinu kako smo to dali prijedlog i donijeli odluku i iskomunicirali smo to također sa ravnateljima i sa gradonačelnicima i načelnicima i o tome nešto više i detaljnije. Evo, kako je već kolegica Ermina najavila, će pročelnik Lempl. Jedna od tema na preskolegiju bila je raspodjela sredstava investicijskog fonda županijskih lučkih uprava, o čemu je govorio Gerhard Lempl, pročelnik Upravnog odjela za pomorstvo, promet i turizam. Hvala, dobar dan svima. Evo, vezano za investicijski fond županijskih lučkih uprava, znači tu se udružuju sredstva iz proračuna Primorsko-goranske županije koja se uprihoduju, a vezana za koncesioniranje pomorskog dobra i naknade za korištenje brodica, a drugi dio sredstava udružuju same županijske lučke uprave, to je 20% od lučkih pristojbi i to godišnje negdje na razini oko 2 do 2,5 milijuna kuna, koja onda se temeljem povjerenstva koje predlaže županu
ta sredstva raspoređuju za investicije u županijskim lučkim upravama. Kao što je rečeno, ukupno radovi su u visini oko 40 milijuna kuna, s time da financijski do kraja godine će biti realizirano nekih 24 milijuna kuna. Sve županijske lučke uprave, osim županijske lučke uprave Crkvenica, su dale zahtjeve za investiciju. Povjerenstvo koje čine svi ravnatelji i ja predlaže, izrađuje prijedlog temeljem kriterija i kao takav se onda prosljeđuju. Od najznačajnijih investicija ovdje bi naveo, to je proširenje trajektnog pristaništa u Valbiski, županijska lučka uprava Krk, koja je negdje na razini oko 16 milijuna kuna. Drugo značajnije je vezano za županijsku lučku upravu Cres, gdje se također dva zahvata, jedno značajnije to je u luci Martišnica 8 milijuna kuna, a drugo je u luci Valun je negdje oko 1 milijun i 200 tisuća kuna. Također tu je još županijska lučka uprava Mali Lošinj sa svojom lukom na razini oko 5 milijuna i 250 tisuća kuna, Novi Vinodolski luka Klenovica oko 1 milijun kuna i evo to su najznačajniji zahvati vezano za investicijska ulaganja kroz radove. Drugi dio odnosi se na izradu tehničke dokumentacije. Najznačajnija je projektna dokumentacija da bi se dobila lokacijska dozvola za dogradnju i proširenje luke Opatija, koja je ukupne vrijednosti 3 milijuna kuna. Izrađivač projektne dokumentacije je zajednica ponuditelja na čelu sa Rijeka projektom i tako da taj projekat kreće, odnosno izrada projektne dokumentacije. Evo, to je ovo što je vezano za ulaganja kroz investicijska ulaganja u pomorsku infrastrukturu. Župan Vidoje Vujić najavio je susret sa načelnicima i gradonačelnicima 5. i 6. studenog u hotelu Malin u Malinskoj, na kojem će se raspravljati o prostornom planu vodoopskrbi, predstavljanje kataloga investicija i projektu e-županije. Kad smo ga uputili još na lekturu i zadnju korekturu, u katalogu ćemo predstaviti. Prvi skup bit će gradonačelnicima i načelnicima, da li će dobiti i vi novinari i planiramo 22. i 23. u Opatiji na Invest forumu pozvati kako naše dužnosnike i pojedine ministre koji će se uključiti također u raspravu jer ćemo održati jednu konferenciju ispred ministarstva poduzetništva, regionalnog razvoja i sigurno to se mora biti popraćeno i sa nekim potporama i financijama. Te investicije smo podijelili na one od interesa za državu, od interesa za regiju i od interesa za lokalnu upravu i samoupravu, s tim da smo ih kategorizirali upravo po tome, a kasnije i po pojedinim sektorima, naglašavajući ono što Europa nama sugerira, da kandidiramo projekte one po čemu smo prepoznatljivi, a našu prepoznatljivost možemo samo primijetiti u turizmu, drugo je u pomorstvu i sve ono što je vezano za Jadransko more i treće je da jače naglasimo industriju zdravlja i znanja. Sve drugo mogu biti ovako želje koje neće imati puno osnova i ti investicijski projekti koji se tamo predviđaju. Za njih smo stvorili organizacijske pretpostavke, a to je svega da su u prostornim planovima predviđeni i da ćemo usporedo i prostorni plan dati također na raspravu, a planiramo ga usvojiti do kraja siječnja iduće godine.